INA Industrija nafte d.d. koja tijekom čitave godine podupire projekte udruge SOS Dječje selo Hrvatska, uručila je udruzi božićnu donaciju u visini od 100.000 kuna. Današnja donacija u iznosu od 100.000 kuna bit će utrošena na troškove jedne SOS kuće u selu, dakle na kompletne godišnje troškove režijske jedne kuće i također na troškove jedne SOS zajednice mladih. Po uručenju donacije predstavljene su INA božićna novogodišnja print čestitka i TV spot koji su nastali u suradnji sa SOS Dječjim selom Hrvatska. Ovako partnerstvo, ovako prijateljstvo između INA i Dječjeg sela mislim da je za svaku pohvalu i naravno da smo izuzetno zahvalni našim prijateljima iz INA. Nadamo se da će ova donacija potaknuti i ostale u zajednici. Nadamo se da će i oni prepoznati SOS Dječje selo kao jednog prekrasnog partnera te da će izdvojiti sredstva koja su u mogućnosti donirati. INA je prošle godine omogućila ljetovanje 120 djece iz SOS Dječjih sela u Rogoznici te pod motom sretno i razgovjetno u novu školsku godinu mališanima iz Dječjih sela osigurala podršku logopeda i defektologa, a u sklopu akcije INA i Maziva Zagreb od svake litre autoglasa prodane na INA-nim benzinskim postajama u ljetnim mjesecima 20 lipa donirano je SOS Dječjem selu Hrvatska.